Prema jutrašnjim podacima o stanju ozlijeđenih u zagrebačkim bolnicama proizlazi da je situacija uglavnom povoljna. Tako recimo u traumatološkoj bolnici koja je primila, kao što znamo, najveći broj ozlijeđenih, dva pacijenta izlaze iz šok sobe. U bolnici dr. Oze Novosel jednom pacijentu u šok sobi je osjetno bolje, dok je stanje ostalih troje na odjelu dobro. Razumijem ljude koji ovdje dole neprestano pitaju, nađite mi brata, nađite mi ženu ili slično. Oni čak žele da videte umrle jer smatraju da bi ih najranije ili najprije mogli prepoznati. To uopće ne dolazi u obzir jer ti su svi mrtvi do te mjere promijenjeni da je izvanredno teško i nama da se snalazimo, a kamoli da ih neko drugi prepoznaje. Mislim, to uopće ne dolazi u obzir da se oni pokazuju, nego moramo koristiti samo te podatke koje dobivamo radi komparacije. Zato nam je važno da što više podataka dobijemo. Mi sad moramo komparirati sve one parametre koje dolaze u obzir. Dakle, od recimo boja kose, oči, zubi, ti su nam naročito važni. Kakva oboljenja, recimo čir na želucu ili bubrežni kamenci, kakva stara operacija, stari prelom ili slično. Dakle, one stvari koje trajno ostaju na tijelu i koje se i na mrtvom tijelu mogu prepoznati. U potrazi za svojim rođacima, znancima i prijateljima, mnogi građani, najviše ih je iz uže Srbije i Banata, došli su u hotel Beograd, jedan od stacionara za preživjele putnike. Željezničko transportno poduzeće do sad je organiziralo prevoz oko 100 putnika, 90 u razna mjesta u našoj zemlji i 10 u inozemstvo. Onima kojima je to bilo potrebno, kupljena je i odjeća, a svaki putnik dobio je po 200 novih dinara za najnužije troškove. Inače, najodgovorniji ljudi na željeznici stalno su na okupu. Generalni direktor Jugoslavenskih željeznica Vanja Vranjican izjavio je da su željezničari preuzeli svu brigu i materijalne troškove za preživjele iz stradalog vlaka. Sve je također pripremljeno da se posmrtni ostaci u organizaciji i trošku željeznice prevezu u mjesto sahrane.